Dobro večer, poštovani gledatelji, započinje Dnevnik. Evo što donosimo. U Vinkovcima obilježena 17. godišnjica ustroja gardijske oklopno-mehanizirane brigade, nastale iz Sokolova, Kuna i Puma. Predsjednik Milanović u posjetu i u kampanji. Dovršava se posljednjih 100 metara obalo utvrde podno KBC-a Osijek. Do kraja godine Osijek dobiva najdužu šetnicu u Hrvatskoj. Ministar Beroš tvrdi, liste čekanja u bolnicama se skraćuju, KBC Osijek je pozitivan primjer. Donosimo brojke. U vojarni 5. gardijske brigade Slavonski Sokolovi u Vinkovcima obilježena je 17. obljetnica ustroja gardijske oklopno-mehanizirane brigade Hrvatske vojske koje su prisustvovali predstavnici najviših državnih institucija i vojske. Ovu gardijsku brigadu čine pripadnici 3 združene brigade iz Domovinskog rata, Sokolovi, Kune i Pume, tijekom kojeg je poginuo njihov 571 pripadnik, 17 ih se još vodi nestalima, dok ih je 1888 bilo ranjeno. Gardijska oklopno-mehanizirana brigada ustrojena je 2007. godine na temeljima 3 legendarne postrojbe iz Domovinskog rata. Pripadnici tih brigada prošli su sva ratišta diljem Hrvatske, a u obrani samostalnosti i suverenosti domovine mnogi od njih su dali svoje živote. Stečanu postrojenu postrojbu obišao je predsjednik Hrvatske kao vrhovni zapovjednik Oružanih snaga Republike Hrvatske. Kolege časnici, dočasnici i vojnici, čast mi je pozdraviti vas i čestitati vam 17. godišnjicu ustrojavanja naše brigade. Postrojbe utemeljene na 3., 5. i 7. gardijskoj brigadi, našim Kunama, Sokolovima i Pumama ratnih postrojbi, iz kojih je 571 pripadnik dao svoj život, 17 ih je nestalo, a 1888 je ranjeno za slobodnu i samostalnu Hrvatsku koju danas imamo. Danas je naša brigada iznimno kvalitetna postrojba Hrvatske vojske, koja sve svoje zadaće izvršava na visokoj razini. Izuzetna mi je čast što vas imam priliku voditi. Sve vojske svijeta referiraju se na svoju povijest i čuvaju svoju tradiciju, jer povijest i tradicija su ishodište našeg identiteta. Hrvatska vojska referira se na Domovinski rat, iz njega crpi snagu i motivaciju. Danas vaše glavno usredotočenje mora biti obuka i razvoj novih sposobnosti, jer to je jedini put da budete suvereni u provedbi svih onih zadaća koje proizlaze iz vaše misije. Danas ste vi jedna od najsnažnijih postrojbi Hrvatske vojske koja je fokusirana na ostvarivanje svih zadaća. Moramo biti spremni na suočavanje sa izazovima koji se pojavljuju u ovom vremenu narušene globalne arhitekture. Tako da, kao Ministarstvo obrane, odgovorno pristupamo zaštiti svojih interesa i vrijednosti, a naša Hrvatska vojska svojim angažmanom, motiviranošću svojim pripadnicima i pripadnika jasno pokazuje da nam je itekako stalo do obrane vrijednosti i jačanje savezništva u kojem su maštali naši branitelji u Domovinskom ratu. Gardijska oklopno-mehanizirana brigada Hrvatske kopnene vojske zajedno s gardijskom motoriziranom brigadom najveća je taktička postrojba kopnene vojske. Njezine postrojbe razmještene su na području 8 županija, a zapovjedništvo je smješteno u Vinkovcima. Vi imate ispred sebe ili oko sebe 3 uporišta života svakog vojnika. Kako ja to vidim? Prvo je dužnost prema domovini na koju ste prisegnuli i koja je sveta i koja nije svakome dana i na koju nije svatko kao građanin prisegnuo. Štitit ćete i štitite prema toj prisezi hrvatski demokratski politički poredak, ljudska prava, granice, teritoriji, ljude, hrvatske stanovnike. Vrhovni zapovjednik je istaknuo još 2 vrijednosti. Nakon dužnosti tu je čast. Čast vojnika, čast da pruži otpor, da se bori, proizlazi iz dužnosti. I na kraju osobna sloboda. Osobna sloboda. Za mene važno, jer bez obzira što ste vojnici, niste šarafi i vici, niste čavli,
nego ste ljudi s integritetom i identitetom, svaka i svaki od vas, koji u svoj zadatak, misiju, pa i pogibelj, ne ide kao mehanički dio, nego kao dio zajednice ljudi i duša. To se zajedno čini Hrvatsku. U nastavku svečanosti uručena su odlikovanja, pohvale i nagrade njenim istaknutim pripadnicima, dok je peharom nagrađan kao pobjednik natjecanja unutar brigade borbeni tim vojno-obavještajne satnije ove postrojbe. Obilježavanje je zaključeno polaganje vijenaca i paljenje svijeća u spomen na poginule nestale hrvatske branitelje kod spomenika poginulim pripadnicima 5. gardijske brigade Slavonski Sokolovi. A u Vinkovcima je predsjednik Republike Zoran Milanović ponovno kritizirao Ustavni sud uz poruku da neće dobro završiti dođe li do promjene datuma parlamentarnih izbora. Milanović je zaključio da datum izbora određuje predsjednik Republike, a ne Ustavni sud, te dodao da sve što je do sada Ustavni sud napravio ima elemente državnog udara. Datum izbora određuje predsjednik Republike, državni poglavar. To je suvereno pravo, ustavno pravo, jasno propisano. Nikakav ustavni sud ne može svoje nečiste prste gurati u to. Ni u kojim okolnostima, osim, ne znam, elementarne nepogode koja bi zemlju dovela u situaciju da nema nikakve vlasti, potresa od 10 stupnjeva, izvanrednog stanja koje nitko nije proglasio niti hoće, tumačiti odredbu ustavnog zakona da ustavni sud može poništiti svaku izbornu radnju, na način da može promijeniti datum izbora koji je odredio predsjednik Republike i zato ne odlazim s ovog mjesta. Neka oni donesu, nek se usude donijeti odluku o promjeni datuma izbora, neće dobro završiti. Ja ću opet donijeti odluku, istu. Pa ćemo vidjeti. Naravno, Državno izborno povjerenstvo je talac takve prakse, ali građani će reći svoje. Svjetski je dan voda. U Osijeku se u ovom trenutku provode projekti vrijedni čak 85 milijuna eura, a koji su izravno povezani s vodom, onom za piće, otpadnom ili pak riječnom. Do kraja ove godine Osijek bi sve od Donjega grada pa do zgrade Hrvatskih voda trebao biti povezan najduljom šetnicom u Hrvatskoj, a u završnoj fazi su radovi na drugoj poddionici promenade podno KBC Osijek. Oko 90% posla već je dovršeno, pa radovi započeti 2019. ulaze u svoju završnu fazu. Do kraja godine Osječki Gornji i Donji grad bit će povezani promenadom u punom profilu. Radovi su uistinu jako vrijedni, 13 milijuna eura, to je zajednički projekt grada Osijeka i Hrvatskih voda. Ova druga poddionica će biti kao i ona treća poddionica koju smo otvorili za dan gradske četvrti Donji grad, znači imat će kompletnu pješačko-biciklističku stazu, drvore, zasadit ćemo 160 stabala, novu javnu rasvjetu, 64 rasvjetna stupa će ovdje biti, također bit će i klupe za odmor, stalci za bicikle, tako da uistinu sve što naša promenada s kojom se dičemo i ponosimo treba i imati. Najzahtjevniji radovi, oni u vodi, u potpunosti su dovršeni, kao i lukobran, pa je ostalo još nekih stotinjak metara obalo utvrde i krunskog nasipa podno KBC-a. Nema stajanja, naime nastavljamo sa promenadom od Hrvatskih voda kroz Retvalu prema Višnjevcu. To je projekat koji smo marljivo pripremali ove 2 do 3 godine i u financijskom smislu, osigurali smo financijska sredstva, ali i u tehničkom projektnom smislu, tako da ćemo uskoro i to zajedno sa Hrvatskim vodama i taj projekt predstaviti. Već sada je Osječka promenada najduža riječna šetnica u Hrvatskoj, a za nekoliko godina mogla bi postati i najduža u ovom dijelu Europe. To ne samo da je vizualni adut našega grada, već i učinkovita obrana od poplava, a uskoro bi i staro korito rijeke Drave trebalo poslužiti kao dodatna retencija. U dužini od 5 km radovi su u tijeku. Oni znači obuhvaćaju prokapanje starog korita rijeke Drave do korita Drave u Josipovcu u dužini od 1,5 km i zapravo spojit ćemo se ovdje na ušće starog korita rijeke Drave kod mosta na zapadnoj obilaznici. Zapravo
ta staro korito rijeke Drave, ta revitalizacija će pratiti ovaj projekt o kojem je govorio gradonačelnik, uređenja obale utvrde gradskog tipa i šetnice do Višnjica na onome dijelu gdje napuštamo rijeku Dravu, a to je od ovoga mosta na zapadnoj obilaznici. Vrijednost tog projekta je oko 4,5 milijuna eura. A usporedno se u samome gradu provode i dva kapitalna projekta koja će imati velikog utjecaja na vodoopskrbu i odvodnju. Pročistač otpadnih voda UPOV koji je u probnom radu, vrijednost projekta čak 50 milijuna eura. To je jedan pravi mali grad koji ima 28 samostalnih objekata. Uz taj projekat, kao što možete vidjeti po gradu, radimo i projekat Osijek 4, projekt vrijedan 21 milijun eura, kojim rekonstruiramo vodoopskrbnu i kanalizacijsku mrežu, čak 25 km mreže, koji će smanjiti gubitke za čak 25%, a samim time ugrađujemo i daljinsko očitavanje vodomjera na tim lokacijama. Obilazak radova na promenadi upriličen je povodom Svjetskog dana voda, a kada je o vodi riječ, bila ona za piće, otpadna ili riječna, na području Osijeka u ovom se trenutku provode 4 projekta vrijedna čak 85 milijuna eura. U Vukovaru je otvoren Centar za nadzor i upravljanje sustavom vodoopskrbe, odvodnje i upova vodovoda grada Vukovara. A na ovaj način je završen projekt modernizacije nadzorno-upravljačkog sustava vodoopskrbe i odvodnje, skraćeno NUS. U okviru modernizacije NUS-a predviđena je nabava, ugradnja i integracija komponenti čiji je planirani životni ciklus podrške već od 20 godina, što osigurava sigurnu i pouzdanu vodoopskrbu u Vukovaru i okolnim općinama. Iz jedne prostorije 24-satni nadzor vodoopskrbe za 21.000 kućanstava u Vukovaru i okolici. I sekunde u sekundu, tek jednim klikom miša, prati se stanje na terenu. Ono što kroz ovaj sustav možemo i što radimo, to je znači upravljanje znači pogonom od samog zahvata vode na rijeci Dunav, obrade njegove isporuke korisnicima. Također ono što je bitno, to su alarmi koji su znači na sustavu napravljeni, koji su modernizirani i koji će uvelike nam znači pomoći kod otkrivanja, detektiranja povećane potrošnje, odnosno od pucanja gubitaka na vodovodnoj mreži, gdje ćemo moći prije reagirati i gdje ćemo znači moći prije otkloniti taj kvar i samim time uštediti određenu količinu pitke vode. U ovoj fazi je uloženo 270 tisuća eura, cilj kojega je naravno bilo obnoviti sustave nadzora i upravljanja na vodovodnoj mreži unutar grada Vukovara i svim komponentama koje čine zapravo taj sustav. Po svemu što ste vidjeli po ovim interijerima ugodnim, ali i po opremi koja je ovdje, koja na neki način prati i prezentira ono što se događa u datom trenutku na svakom dijelu tog sustava, zapravo je nešto što je potreba, što u perspektivi omogućava naravno i sigurnost vodoopskrbe prije svega. Centar za nadzor i upravljanje sustavom vodoopskrbe, odvodnje i uređaja za pročišćavanje otpadnih voda vodovoda grada Vukovara završna je faza modernizacije nadzorno-upravljačkog sustava vodoopskrbe i odvodnje koji je posljednji put moderniziran prije 20 godina. U tom trenutku to je bio moderan sustav, međutim s obzirom na protok vremena bilo je potrebno znači napraviti jednu rekonstrukciju kako bi mogli zapravo daljnje ulaganje prilagođavati novim tehnologijama i novom sustavu. Tako da smo sada s ovim sustavom osim kibernetičke sigurnosti gdje smo dodatno znači stvorili određenu sigurnost znači od mogućih i napada i prodora znači u sami sustav, dobili smo i ono što je najbitnije, a to je apsolutna kontrola dispečera odnosno operatora koji radi i znači upravljanje sustavom u realnom vremenu. Modernizacija i obnova sustava te nabava opreme i opremanje centra za nadzor jedan je dio projekta u vrijednosti od gotovo 270 tisuća eura, dok se cjelokupni projekt sastoji od nekoliko komponenata, a ukupna vrijednost projekta iznosi više od 900 tisuća eura. Osim znači modernizacije nadzornog upravljačkog sustava, ovaj projekt znači ukupne vrijednosti 900 tisuća eura. U njega smo još u njemu ćemo izrealizirati i obnovu, znači energetsku obnovu pojedinih zgrada, znači zgradu pogona i rekonstrukciju skladišnog prostora i prenamjenu skladišnog prostora u dodatne prostore koji su nam neophodno potrebni za upravljanje. Meni je zadovoljstvo da ovdje u ovom jednom doista ugodnom ambijentu u kojem služba radi 24 sata, dakle tu bez prestanka se nadzire sustav
jako mi je bitno da se i djelatnici osjećaju ugodno, da su doista na svaki mogući način uz pomoć tehnologije da im je olakšan posao, a kroz ta dva koraka naravno da je olakšana i sigurnost opskrbe kućanstava na području grada Vukovara, ali puno širem području koje pokriva vodovod grada Vukovara. Ovaj projekt financiran je od strane Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara u visini od 57,5%, a vodovod grada Vukovara financirao ga je 42,5%. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava primio je izaslanstvo ukrajinskog grada Javoriva. Predstavnici ovog zapadno-ukrajinskog grada u Vukovar su stigli kako bi razmijenili iskustva o obnovi nakon rata, no i kako bi pružili podršku svojim ukrajinskim sunarodnjacima koji su izbjegli u Vukovar. Vukovar je grad heroj u svjetskim razmjerima, a upravo zbog svega što su Vukovarci prošli, stiglo je izaslanstvo ukrajinskog grada Javoriva. Predstavnici ovog zapadno-ukrajinskog grada u Vukovar su stigli kako bi razmijenili iskustva o obnovi nakon rata, no i kako bi pružili podršku svojim ukrajinskim sunarodnjacima koji su izbjegli u Vukovar. Svi znaju dobro što zaraz Ukrajina. Zahvaljujem se na dobrodošlici u grad Vukovar, grad u kojemu su već prošli iskustvo obnove nakon rata. Rat u Ukrajini još uvijek traje i puno nam znači sve što grad Vukovar čini za ukrajinske izbjeglice. Ovaj dom koji smo uspjeli zajedničkim snagama izgurati na sajmištu bi zapravo trebao biti dom cjelokupnoj ukrajinskoj manjini na području Republike Hrvatske. A evo nekako ko da smo i znali, a nismo mogli predvidjeti ovu situaciju rata i agresije Rusije na Ukrajinu, definitivno da taj dom dobro dođe i za sve izbjegle ljude iz Ukrajine. Gosti iz Ukrajine u Vukovaru su pronašli nadu u novi život jednom kada prestane rat u njihovoj zemlji. Stara narodna izreka kaže kako se u nevolji poznaju prijatelji. Tijekom vašeg domovinskog rata vidjeli smo kroz što je sve prošao Vukovar. Naš proces obnove tek čeka nakon završetka rata, no već sada vam moramo iskazati zahvalnost za svu pomoć koju šaljete našoj Ukrajini. Naravno da smo se dotakli automatski sa tim ratom i teme potencijalno nekakve suradnje. Nadam se da će do nje doći kad je već tako na neki način zbrinjavanja, barem na neko kratko vrijeme ili u svojstvu nekakvog odmora za djecu poginulih roditelja na području Vukovara ili Hrvatske. Nadam se da ćemo biti u stanju dogovoriti takvu neku suradnju kao grad. Mislim da smo u stanju to sigurno odraditi. Inače, predstavnici Javoriva sudjelovat će na prvom malonogometnom turniru gradova i općina prijatelja grada Vukovara pod nazivom Vukovar Nogomet 2024. Liste čekanja u hrvatskom zdravstvu jedna su od najvećih boljki. Dijagnostičke pretrage čeka se i po nekoliko mjeseci, a glavobolja tek nastupa kada se treba naručiti za specijalistički pregled. Prošle godine Ministarstvo zdravstva nametnulo si je indikator iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti da će smanjiti liste čekanja za dijagnostiku ispod 270 dana. Riječ je o gotovo 8 mjeseci, no ministar je zadovoljan jer je došlo do smanjenja, a tim tempom, kaže, nastavlja se i dalje. Svaki građanin koji se regularnim putem naručuje za neku pretragu ili pregled u bolnici, usput još dobije i glavobolju kada čuje datum. Svakodnevica je to hrvatskog zdravstva i jedan od najvećih problema, jer kroz tih nekoliko mjeseci koliko čekate pregled, bolest se dodatno pogorša. Osječki KBC prije nekoliko je dana pustio u rad novi PET-CT uređaj, a vjerovali ili ne, iza njega već postoji lista čekanja. Čekanje je sada trenutno 15 dana, što mi računamo kada bude puni pogon da neće biti duže od mjesec i pol dana, koliko je prosjek čekanja pretraga na našem kliničkom zavodu. Ali naravno da ćemo nastojati još boljom organizacijom rada, jer mi već radimo u dvije smjene, to čekanje smanjiti ispod 30 dana. Prema riječima ministra zdravstva, Osječki KBC ispod je nacionalnog prosjeka po broju dana čekanja i uvelike je poboljšao sliku na nacionalnoj razini na kraju prošle godine. U konačnici na to smo se odlučili jer smo sami sebi nametnuli indikator iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti da do kraja prošle godine smanjimo prosječno vrijeme čekanja za bolničke dijagnostičke pretrage na 280 dana. Nekoliko mjeseci prije toga prosječno vrijeme čekanja je bilo preko 400 dana. Znači, sami sebi smo nametnuli indikator smanjenja listi čekanja za 30%. Ministar je funkcioniranjem ove metodologije izuzetno zadovoljan. Akcijski plan za smanjenje listi čekanja koje smo utemeljili doista djeluje.
tako ću vam reći podatke koje smo danas detektirali, a to je da je prosječno vrijeme čekanja u KBC-u Osijek sa onog koji je bio 31.12. 165 dana, dakle znatno manje od predviđenih 270 dana, smanjen na 13.3. na 154 dana. Istaknuvši kako je ovdje riječ o dijagnostičkim, a ne specijalističkim pretragama, što je sljedeći korak, iznio je i primjere. Prosječno vrijeme čekanja za kolonoskopiju smanjeno od 31.12. do 13.3. za 29 dana. Prosječno vrijeme čekanja za TCD, to vam je transkranijalni Doppler, u ovom terminu smanjeno je za 58 dana. Prosječno vrijeme čekanja za ergometriju i holter smanjeno je za 15 dana, što znači da i dalje postižemo određene rezultate, međutim tu nećemo stati. Pojasnio je kako je došlo do ovog smanjenja. Liječnici u Osijeku rade prekovremeno, rade u više smjeni, rade do 22 sata na večer, što nekad nije bio slučaj, rade po potrebi i vikendom. Nadalje u onim, na svu sreću to nije u Osijeku slučaj, gdje je to potreba, mogu se angažirati dodatni djelatnici iz drugih ustanova. Može se sklopiti ugovor sa drugim bližnjim ustanovama o pomoći kada je to potrebno. Znači niz elemenata kako aktivno upravljati listama čekanja. Organizacija je laka, rekli bismo, kada imate uređaje i ljude. Po ovom prvom pitanju osječki KBC još i dobro stoji jer dosta je toga nabavljeno. No s druge strane, iako odgovorni tvrde da je stručnog kadra dovoljno, iskustva pacijenata nisu baš takva. Reprezentativni paraatletičar i član Osječke Slavonije Žito Marin Županović ponovo će sudjelovati na vrlo jakom međunarodnom Grand Prix mitingu u talijanskom gradiću Jesolo. Županović će nastupiti u svojoj najjačoj disciplini, bacanju koplja u kategoriji F54, u kojoj je prošle godine u ovom istom natjecanju osvojio srebrnu medalju, a kojom je tada pridodao i broncu u bacanju diska. Narednog će vikenda konkurencija u Jesolu u bacanju koplja biti puno jača nego tada, kao i ukupni natjecateljski ulog za sve sudionike. Županović je nakon napornih priprema na otvorenje nove sezone otputovao s puno optimizma te s nadom u novo odličje kako bi skupio što više bodova s buduća najveća natjecanja. Najviši mogući cilj koji će pokušati dostići ovo ljetne su paraolimpijske igre u Parizu. Veći dio subote bit će djelomice sunčane, na istoku s najviše sunca. Ujutro je na kopnu ponegdje moguća magla. U unutrašnjosti se popodne očekuje porast na oblake, a navečer, te osobito u noći na nedjelju, i mjestimična kiša, lokalno mogući grmljavina. Na kopnu će puhati umjereni jugozapadni i južni vjetar. Jutarnje temperature zraka u unutrašnjosti između 4 i 9, a najviše dnevno od 15 do 21 Celzijev. Pratili ste Dnevnik. Hvala na pozornosti, dragi gledatelji. Do idućeg viđenja. Lijepi pozdrav!